Ćao ljudi, dobrodošli. Ovo je prva najava za ovogodišnji Ironheart Festival. Ove godine idemo u treću inkarnaciju festivala, napravili smo stvarno odlične stvari sa cijelom organizacijskom ekipom. Proširili smo listu ambasadora trenutačnu i sponzori su tu koji su unutra bili uskočili. Napravili smo doslovno nešto što mislimo da festival koji je stvarno vrijedan spomena ne samo na skelu Hrvatske, nego na skelu cijele Europe pa čak i s vremenom svijeta. Tako da, kroz sljedećih par videa ćemo dolaziti van sa puno novosti, obavijesti i tako dalje. Ima jako puno informacija koje se tiču festivala ove godine, jako puno nevjerojatne stvari koje vjerujem da jako puno vas neće niti misliti da je istinito, ali smo jako puno toga porješavali zahvaljujući sponzorima, tako da bit će jako puno videa naredno. Ambasadori će isto doći sa svojim najavama, mi ćemo doći ovako sa službenim najavama i bit će jako zanimljivo. Cijeli festival će se održava ove godine za vikend, znači 2 dana će biti, 2. i 3. 9. u Life Class termama Sveti Martin. Tamo smo od samog početka već ove 3 godine, tako da nastavljamo tamo jer zaista imamo veliku podršku i sve zaista tip top za cijeli festival i cijelo natjecanje. Vrlo brzo samo za kako će to izgledati, znači subotu će biti edukacijski dio, to će biti zatvoreno samo za natjecatelje i ambasadore, gdje će u stvari ambasadori prenositi svoju pamet, moglo bi se reći svoj entuzijazam za stvari prema natjecateljima. Sljedeći dan će biti natjecanje, znači u nedjelju gdje će biti otvoreno za posjetitelje, tako da će biti zaista zanimljivo. Jedna jako zanimljiva stvar isto da će biti organiziran bus, znači koji će ići iz Rijeke preko Zagreba do Međimurja. Isto tako organiziran je i smještaj. Bus je besplatan, smještaj će biti po izuzetno niskoj cijeni u Svetom Martinu, tako da možete prespavati s petka i subote na nedjelju. I ne znam, to je to otprilike. Discipline su skoro pa iste kao prošle godine. Ovo je nekakav generalni overview, ali ćemo za sve ove stvari koje sam sad bio spomenuo ući malo dublje u sljedećih par videa, tako da vidimo se u sljedećem. Ćao!